jedno malo duže opet pitanje u svakom slučaju čovjek kaže rodilo im je se dijete došao je on tako kaže došao je imam učio je akiku ne znam kako se uči akika akika je kurban koji se kolje povodom rođenja djeteta vjerojatno je to u pitanju ali kaže tada mu je moja mama rekla da napravi i zapis što je on i uradio i kaže taj se zapis zamotavao u crven komad platna i e, stavljalo je se na dječju odjeću Sada sam se sjetio da i mi imamo taj zapis, šta uraditi u svemu tome. Pravljenje bilo kakvih zapisa koje se kači i vješaju na djecu je haram i strogo zabranjeno u islamu. Tako da neko ako ima bilo kakav crveni končić ili zapis ili ili bilo šta što se kači na insana s ciljem čuvanja insana od uroka ili čuvanja insana od, z, od sihra ili ili bilo čega drugog, to je strogo, strogo zabranjeno u islamu. Jasni hadisi Boži poslanika ali se letu se nam to zabranjuju tako da vjernik, ako već se desilo je to neko radio, konac skinuti, zapaliti, zapis skinuti, zapaliti i znači nastaviti živjeti kao da se ništa nije desilo.